jučer rekao da mi ne bismo govorili o tome koji ministar će gdje doći i na koje mjesto, jer je sasvim jasno da zbog ovolikih afera, zbog toga da je jedan cijeli niz vladinih dužnosnika pod udarom neovisnih tijela, da je jedino rješenje raspisivanje novih izbora. Dakle, ovo nije rekonstrukcija vlade, ovo je dekriminalizacija vlade, ali ta dekriminalizacija sa HDZ-ovim kadrovima nikad ne može uspjeti, jer i oni koji dođu isto tako vrlo vjerojatno će imati određene probleme.